otvoreni dijalog i čuti konačnicu od čelnika NATO-a što ima reći na tu temu. Ja mislim da Zoran Milanović mora početi danas raditi ozbiljne pripreme kako će se ponašati prvi trenutak nakon toga kad istina izađe u hrvatsku javnost. To je moj stav. Mislim da se može diskurs u javnom prostoru promijeniti nakon srijede, nakon što čujemo praktički drugog čovjeka NATO-a. Pa ja ću vam reći samo jednu stvar. Poznavajući hrvatskog čovjeka, on je uvijek isključivo i a priori slušao istinu. Apsolutno da da. Jer dvije istine ne postoje. I jako je poznata informacija svima nama da pitanje stabilnosti hrvatske države i pitanje funkcioniranja predsjednika je upravo da omogući stabilnost funkcioniranja svih tijela unutar Hrvatske. On je s ovim ozbiljno narušio cijeli koncept, unio nemir, unio razdor. Mi imamo puno važnijih poslova u hrvatskoj državi se baviti i puno drugih pitanja nego razmišljanjima, insinuacijama Zorana Milanovića. Ja mislim da Zoran Milanović to radi vrlo smišljeno, jer on zna, a ja sam ga pozvao već nekoliko puta i pozvao sam ga i danas, u dijalog. Dakle, kao predsjednički kandidat, Zoran Milanović i ja, imamo i tekako toga reći jedan drugom i hrvatskim građanima u jednom razgovoru ispred kamera. Evo, ovdje su sve hrvatske kamere, u bilo kojem trenutku ga pozivamo da dođemo i da kažemo što on nudi Hrvatskoj, što nudim ja. Hrvatska koju ja želim je hrvatska budućnost i zajedništva. Hrvatska koja nema podijele na lijeve i desne. Hrvatska gdje su naša snaga, naše različitosti, naša snaga. A Zoran Milanović, ako ima nešto mudro reći, ja ga pozivam da to zajedno napravimo. Dakle, on radi vrlo mudro, izbjegava bilo kakvu diskusiju, jer će se otvoriti sve ono što on zapravo izgovara kao neistinu.